Pozdrav, moje ime je David i u ovom videu ću vam pokazati Ortega metodu za 2x2 kocku. Sad ću vam pomiješati kocku pa ću vam proći korake od kojih se sastoji Ortega metoda. Prvi korak je složiti sloj. To je samo jednu stranu, kao ovo. Znači, kockice ne trebaju biti složene pravilno. I znači, kada složite jednu stranu, ili ćete imati cijelu stranu, cijeli sloj složen, znači da bi ovdje bi bile crvene, ovdje bi bila žuta i bijela. Imat ćete ovaj blok i da bi riješili sloj, trebalo bi se zamijeniti ove dvije. I isto tako možete imati ovaj slučaj, gdje se kockice trebaju dijagonalno zamijeniti da bi se sloj složio. Sljedeći korak je orijentirati cijelu ovu stranu, znači suprotnu stranu od ove koje smo složili. Tu postoji 7 algoritama koje ću vas naučiti. I kada se to napravi, kada orijentiramo ovu cijelu stranu, zadnji korak je rješavanje oba sloja odjednom. I tu postoji 5 slučajeva. Znači, ovo je jedan od njih. I kocka je složena. Pa krenimo sa prvim korakom. Prvi korak je dosta samostalan. Dosta je samostalan zato što nema algoritama uopće. Znači, slaže se sloj kako se zna. I evo vidim ovu stranu da je kao riješeno. 3/4. I samo ću je riješiti sa par poteza. Znači, to je jako jednostavno i samo se treba vježbati da se to sklada. I sad, imate 7 slučajeva koje može biti za OLL. Jedan od njih je ovaj, a to je, znači prepoznamo da imamo ovdje je riješene i jedna kockica, to jest ta boja je prema nama, druga je prema iza i idemo R, U, R', U', R', F, R, F'. Sljedeći slučaj je ovaj. Sličan je ovom prvom. Znači imamo opet ovo riješeno. Ali ovaj put su ove dvije boje, to je dva stikera koji su išli prema nazad i prema naprijed. Sad su prema lijevo. I kako bi to riješili, samo trebamo napraviti F, R, U, R', U', F'. Sljedeći slučaj je ovo je sun. To možete prepoznati kao i iz 3x3 kocke. Znači i ova je jedna riješena boja. Jedna boja prema nama, jedna prema desno, jedna prema nazad. I ovaj lagan algoritam. R, U, R', U, R, U2, R'. Sljedeći slučaj je samo obrnuto od ovoga što smo sad napravili, to je anti-sun, gdje jedna kockica je složena, i to je ova gore desno. Jedna je prema desno, jedna je prema nama, jedna je prema lijevo. Idemo. R, U2, R', U', R, U', R. Sljedeći slučaj je ovaj, gdje imamo dvije složene i koje su nasuprotne. Ovo to je prema nama, a ovo to je prema lijevo. I kako bi riješili, sam napravimo F', R, U, R', U', R', F, R. I složili smo sloj. Onda sljedeći slučaj je ovaj, gdje imamo dva stikera su prema lijevo,
jedan je prema nama, a jedan je prema iza. I kako bi ovo riješili, samo napravimo f i ponovimo 2 puta ru, r', znači ponovimo još jedan put, ru, r', f'. Ovo je jako lagano. I sad za ovaj slučaj imam 2 algoritma. Znači, ovo je slučaj da su 2 stikera prema nama, 2 stikera su prema nazad. I za ovaj slučaj, znači, možemo upotrijebiti f, znači držimo ovako. Prema nama i prema nazad, f, ru, r', ru, r', i ru, r', f'. To je jedan način. A drugi način koji ja preferiram je da napravimo ru2, r', ru, r', i onda idemo ru', r'. I to su svi ove lelovi koje trebate znati za Ortega metodu. Zadnji korak. Tu sam rekao da ima 5 slučajeva. Ovo je prvi slučaj, gdje samo trebamo zamijeniti ove 2 kockice. I ako još znate T-perm na 3x3 kocki, znači zapravo znate ovaj slučaj. Ovaj slučaj se može dogoditi samo kad imate jednu stranu složenu, to jest jedan sloj, i ove 2 su složene isto tako. Znači, algoritam je jako lagan, znači sastoji se od 2 manja algoritma. Ide ru, r', r'f, r2, u', r', ru, r', f'. I složili smo. Sljedeći slučaj je ovaj gdje imamo dijagonalnu zamjenu, znači ova kockica se treba zamijeniti s ovom kockicom. I sad, ovo je isto kao i y-perm ili y-perm na 3x3 kocki. I znači ako već znate tu permutaciju, znate i ovaj slučaj. Postoji lakši algoritam, ali ja ga trenutno ne znam, tako da ću pokazati ovaj. Malo je težak za izvoditi na 2x2 kocki, ali sladat ćete valjda. Ide f, r, u', r', u', r, u, r', f', r, u, r', u', r', f, r, f'. Onda, sljedeći slučaj koji imamo je ovaj, gdje imamo, znači na gornjem sloju imamo susjednu zamjenu, znači ova kockica se zamjenjuje s ovom, a na donjem sloju se ova tu zamjenjuje s ovom. Znači imamo dijagonalnu zamjenu. I kako bi ovo riješili, radimo ovo. R, u', r, f2, i znači samo vratimo prva 3 poteza. R', u, r. Sljedeći slučaj je ovaj. On je jako lak za prepoznat. Znači dobit ćete to kad imate 2 bloka složena u ova 2 sloja, a ovo tu nije. Znači ove 2 kockice se trebaju zamijeniti i ove 2 isto. I imam 2 algoritma za ovo. Ovisi kako se dobije slučaj. Znači ovo je algoritam kad je riješen dio ovdje iza. Ide R2, U', R2, U2, F2, U', R2. Znači jako lagan. Sad algoritam
drugačiji pogled je kad imate ovaj dio riješen prema vama. I malo je spetljan za izvoditi, ali je jako koristan. Ide R2 U, B2, U2, R2, U', R2. I zadnji slučaj koji ću vas naučiti je jako lagan, ima samo 3 poteza. I to je kad na oba sloja imate dijagonalnu zamjenu. Znači ove dvije kockice se treba izmijeniti i ove dvije. I kako bi to riješili, napravimo samo, znači rotiramo iz ove pozicije, napravimo x', idemo R2, U2, R2. I to je to. To je sve što trebate znati za Ortega metodu. S tim se može doći do, pa ja bih rekao ispod 4 sekunde. Ja sam oko 4,5 sekunde trenutno, ali polako se ubrzavam. Tako da mislim da će vam jako pomoći. Hvala što ste gledali. Lajkajte video, subscribeujte se i doviđenja.